Svaka čast ovim dečkima koje, evo, stavaju svoj život na opasnost svaki dan da razminiraju našu Hrvatsku. Do sad sam čuo da smo nekih, ne znam, 70.000 mina već maknuli, a da će do kraja ove godine cijela Slavonija biti, evo, oslobođena. Sutra ima u Lici, tako da će tamo isto vidjeti situaciju, ali nažalost ima još dosta toga za napraviti. Drago mi da smo, evo, u kratki rok, kad smo se upoznali, mogu reći, sa ovom problemom, ili izuzo da smo, evo, riješili i danas, evo, potpisali ovaj kolektivni ugovor. Bitno je prepoznati sljedeće, da povećanje plaće koje su ljudi tražili će se dogoditi u skladu sa zarađenim novcem. Znači, neće se nigdje sa strane davati nikakav novac, nego omogućit će se ljudima da zarade i prioritet će biti povećanje plaće do maksimalno 15.000 kuna, što je definirano ovim kolektivnim ugovorom. I to je najbitniji pristup ovdje, korektan odnos prema radnicima i prema javnom dobru. U štrajk smo išli samo radi plaće, međutim, kao što smo i očekivali, kada smo dogovorili plaću, u roku 2 dana je bio riješen i cijeli sadržaj kolektivnog ugovora. Međutim, kao što sam rekao i na potpisivanju, za nas kao novi sindikat ovo je samo prvi korak.